Duhovna obnova za obitelj održana je u subotu 12. siječnja u prostorijama Katoličke osnovne škole. Na temu obitelj, poligon svetosti govorio je pater Arek Krasicki. Danas ću govoriti o braku, obitelji i o tome da je to u stvari jedan, ajmo tako reći, nikad nisam bio u vojsci, ali mogu reći, jedan poligon. Poligon gdje on i ona i djeca mogu postati i trebaju postati sveti. Vjerujem da će sudionici prihvatiti riječ koja će biti navještena i vjerujem da će ta riječ pomoći mnogima u tom duhovnom rastu, jednoj dimenziji zaokruženja svoje obitelji, možda često svoje nezrelosti, svojih nekih mana, naravno i vrlina s druge strane, jer je uvijek tako. Zato jedan poligon, poligon svetosti. Još želio bih se poslužiti samo jednom usporedbom. Sjećam se, jedan duhovnik govorio o tome kako čuo od jednog komandosa koji je otišao na obuku u komandose, u vojnike, i on očekivao da će biti neka super pouka, da će upoznati tehničke stvari kako treba rukovoditi, ne znam, sa tenkovima i tako dalje, neke karate i tako. Međutim, na kraju krajeva uspostavilo se da njihov šef pozvao ih je da upoznaju prijatelja. Naravno, taj čovjek je pomislio, što sada, pa nisam valjda došao, evo, da sad se nekog vrtića igramo ili škole neke osnovne. Međutim, zapovjednik je nastavio i rekao je ovako: tebi je potreban takav prijatelj, istiniti prijatelj koji će u žaru borbe, u vatri rafala iznijeti iz bojišta. I upravo to je brak, kada on cijelim svojim bićem zauzima se za nju i ona cijelim svojim srcem zauzima se za njega, naravno i to su i djeca. Koliko je danas gospodin bitan za jedan dobar i kvalitetan brak? Koliko se bračni život lakše živi uz pomoć Božju? Svi koji su pristupili u sakramentalnu vezu dozvali su Isusovu prisutnost. Dakle, on je tu. S Bogom je tako, kad ga dozoveš, on dolazi na to mjesto. Ako ga dozoveš u svoje srce, on dolazi u tvoje srce i ostaje tu zauvijek. Vrlo jednostavno. Tu gdje je Bog na prvom mjestu, sve ostalo će biti na svom pravom mjestu. Znači, sve se uz gospodina može predvladati? Sve, jer tu gdje sam slab, gdje ne mogu, on dolazi i kaže, ti kažeš ne mogu, a ja ti kažem sa mnom možeš. Dakle, sve postaje jednostavno. Međutim, neću reći da problemi će nestati, to nikako. Dapače, možda će biti još više problema. Međutim, s gospodinom lakše je preskočiti po koju zapreku. U braku i obitelji trajno se raste, u braku je nužan trajan rast. Život je, a onda i brak i obitelj, dinamička stvarnost. Rastemo. Rasti se ne može bez komunikacije. Važno je raditi na poboljšanju te komunikacije. Ako smo s Kristom i međusobno upoznajemo se, hranimo se duhovnim sadržajima, sakramentima, sveta misa, klanjanje. Evo, danas imamo nekoliko razmatranja, tako da je to obogaćenje za supružnike, za djecu koja će ovdje s animatorima biti, igrati se, raditi na nekim programima. Duhovna obnova obitelj Poligon svetosti nastala je inicijativom obiteljske zajednice koja već nekoliko mjeseci djeluje u gradu Šibeniku. Naime, radi se o obiteljskoj zajednici grada Šibenika. Ta je obiteljska zajednica nastala zapravo poticajem samih obitelji koje žive na području grada Šibenika, a ponajviše je tomu doprinijela muška molitvena zajednica koja se okuplja svakog drugog utorka upravo ovdje u katoličkoj školi, i voditelj je don Roko Glasnović. Inicijativom te molitvene zajednice i još nekolicine obitelji koje žive intenzivno svoj obiteljski život u zajedništvu sa župnom zajednicom, nastala je obiteljska zajednica grada Šibenika. Naime, okupljamo se jednom mjesečno, počevši od rujna 2018. godine, što znači da je ovo sada već peti susret, i nekako novu godinu smo željeli započeti sa duhovnom obnovom koju predvodi pater Arek Krasicki. Don Roko Glasnović, kao povjerenik za obitelj, inače je odgovoran za obiteljsku zajednicu, i ja mu isto tako pomažem, a uključujemo po potrebi i svećenike sa strane i dovodimo i razne predavače, tako da evo, polako, ali sigurno stvaraju se jedni dobri temelji za
za rast obitelji zapravo u našem gradu. I nada je svih nas da ova obiteljska zajednica koja sada je zapravo za cijeli Šibenik, da se polako proširi u manje zajednice u svim župama našega grada. Koliko su obiteljske zajednice bitne za život jedne biskupije, jedne župne zajednice? Crkva to preporuča, ali u praksi je do sad malo to teže išlo. Nažalost, u našim katehezama po župama zahvaćamo razne dobne skupine, ali kad ljudi nekako uđu u brak, kao da prestanemo biti s njima. I zato je ova obiteljska zajednica zapravo jedan nužan iskorak kako bi se mlade obitelji mogle pronaći u katoličkoj crkvi, kako bi mogle duhovno rasti i kako bi mogle rasti zajednički u ljubavi u vlastitoj obitelji. Tako da, već sam rekao da je to ta zajednica nastala kao poticaj samih obitelji. To znači da je to zapravo znak one žive crkve koja na neki način traži pomoć, traži duhovno usmjerenje. Evo, mi se trudimo na to i odgovoriti.